Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam u još jednoj emisiji Život i zdravlje. Tema današnje emisije je multipla skleroza. Multipla skleroza je najčešća upalna autoimuna demijelinizacijska bolest središnjeg živčanog sustava, to jest mozga i lečne moždine. Karakterizirana je upalnom reakcijom i potom propadanjem mijelinske ovojnice produžetaka živčanih stanica koje služe za prijenos impulsa, to jest podražaja između živčanih stanica. Multipla skleroza se može pojaviti u svakoj životnoj dobi, ali najčešće se javlja između 20. i 40. godine života. U svijetu je registrirano oko 2,5 milijuna ljudi koji boluju od ove bolesti. O ovoj važnoj temi razgovarati ćemo sa eminentnom gošćom, profesoricom doktoricom scijencije Marijom Bošnjak-Pašić, specijalisticom neurologije iz Klinike za neurologiju Kliničkog bolničkog centra Zagreb. Ujedno je naša profesorica i voditeljica Zavoda za demijelinizacijske bolesti središnjeg živčanog sustava Klinike za neurologiju Kliničkog bolničkog centra Zagreb i voditeljica referentnog centra Ministarstva zdravlja Republike Hrvatske za demijelinizacijske bolesti središnjeg živčanog sustava. Dobar vam dan, dobrodošli i hvala što ste se odazvali u ovu emisiju koja će, vjerujem, biti veoma korisna za naše slušatelje. Dobar dan, hvala i vama što ste me pozvali. Profesorice Bošnjak, vidimo da multipla skleroza i nije baš tako rijetka bolest i nekakav, zapravo je vidljivi su podaci da je ona sve češća. Pa malo nam približite učestalost njezinu, koliko je to u svijetu, koliko je to u Hrvatskoj, gdje smo mi. Da li je ona već više se prepoznatljiva zbog bolje dijagnostike ili su nekakvi čimbenici koji doprinose većoj učestalosti bolesti? Kao što ste vi već u najavi rekli, to je bolest koja u svijetu, zapravo od koje u svijetu obolilo do sada oko 2,5 milijuna ljudi. U Hrvatskoj službeno ima oko 6,5 tisuća oboljelih. Moramo reći, evo, kako svakodnevno radim s navedenim bolesnicima, da je ta bolest možda učestalija u zadnje vrijeme, a vjerojatno to nije samo posljedica nečeg što se zbiva u našem okolišu, nego vjerojatno je to posljedica i naše bolje dijagnostike i osviještenosti pacijenata da prije potraže pomoć neurologa i da se ta bolest sve češće i sve ranije dijagnosticira. Mi znamo da prije 10 ili 15 godina pacijenti koji su imali određene smetnje su možda i mjesecima i godinama nekad lutali dok im se postavila prava dijagnoza. Međutim, danas su ljudi dosta osviješteni što se tiče te bolesti, a i napredak tehnologije nam omogućuje da, osobito ako pacijent u pravo vrijeme dođe pravom liječniku, da se dijagnoza bolesti postavi unutar kojeg mjeseca, već bih se usudila reći. Nema dana kad se ne sretnem s nekim novo oboljelim, budući radim na takvom odjelu, i zato jer jednostavno mi zbrinjavamo populaciju iz cijele Republike Hrvatske, bi se usudila reći, pa čak i iz okolnih zemalja. Pa referentni ste centar, što znači da imate izvanredne reference u stručnosti, u dijagnostici, terapijskom pristupu i svemu. Vidimo koji je prema spolu, ko češće oboljeva, muškarci ili žene? To je bolest mladih ljudi, kao što ste vi rekli. I drugi uzrok invalidnosti mladih osoba, na primjer u Americi. Nakon invalidnosti uzrokovanog uslijed nekih trauma, na primjer u prometu ili nekih drugih nesreća, i to je bolest koja je češća u žena, kao većina autoimunih bolesti. Neke su malo češće u muškaraca, ali većina autoimunih bolesti je češća u žena, tako i multipla skleroza, oko 3 puta češća u žena. Međutim, moram tu reći, ponekad kad muškarac oboli, onda imamo malo više poteškoća da smirimo njegovu bolest. Eto, češće je u žena, ali je malo možda, neću reći opasnije, ali nekad se srećemo sa težim oblicima kod muških pacijenata.
Da li se zna uzrok? Mi vjerojatno, kao i sve u životu, znamo samo onu santu leda. Postoji, dakle, možda spolna predispozicija, jer sam rekla da je bolest češća u žena. To službeno nije nasljedna bolest, međutim, kao genetska predispozicija je također poznata da postoji. Na primjer, ja među mojim pacijentima imam boljelu mamu i sina, brata i sestru i tako. Međutim, imam, na primjer, i muža i žena. Muža i ženu koji su oboljeli od multiple skleroze, a nisu genetika, ali možda ima nešto drugo iz okoliša što je uzrokovalo da oni baš u istoj obitelji obole. Dakle, sad kad ste spomenuli muža i ženu, da li su istovremeno oboljeli ili u nekom različitom vremenskom periodu? Nije istovremeno, u nekom različitom vremenskom periodu su oboljeli. Onda se spominju kao uzročni faktori za nastanak te bolesti, dakle osim genetike, spolne predispozicije, okolišni čimbenici, prije svega sporo djelujući virusi, bakterije, dakle nešto s čim smo mi došli u kontakt i zarazili se u ranom djetinjstvu, pa se kasnije kad je naš imunološki sustav nepravilno reagirao, bolest ispoljila. Tako da postoje, dakle, to je zapravo multifaktorijalna bolest. Pravi uzrok bolesti još uvijek ne znamo. Dakle, postoji nekoliko mogućnosti koje zajednički mogu uzrokovati ispoljavanje te bolesti. Da, mnoge bolesti su zapravo interakcija okoliša i genetike. Je. Niti sama genetika, niti sami okoliš, nego interakcija. Međutim, kada gledamo recimo par stoljeća unazad, pa i tad su bili virusi i tad su ljudi obolijevali, ali opet nije bilo toliko baš multiple skleroze. Možda mi nismo zapravo znali o multiple sklerozi. Prvi neki zapisi se službeno vode od 1860. Jean-Marie Charcot je opisao takozvani trijaz simptoma karakterističan za tu bolest. Međutim, i neki znanstvenici i naši kolege puno prije njega su spominjali neku čudnu bolest sa određenim simptomima. Ali zapravo, vidite, 50-60 godina se službeno spominje to nešto kao multipla skleroza. A ko zna koliko pacijenata smo mi možda krivo liječili prije 30-40 godina dok nismo imali sve ove danas dijagnostičke mogućnosti. Možda smo ih shvatili kao moždani udar ili ponovni moždani udar, a osobe su zapravo imale multiplu sklerozu. Nije bilo magnetske rezonance, nije bilo tolikih tehničkih mogućnosti koje su nam danas na raspolaganju. Sad, ono što je važno, kako počne ta bolest i zapravo u početku često puta bude neprepoznato, jel? Da. Stanje ozbiljnosti ili je zaista su ili su simptomi malo minorni. Evo. Ovako, kao što ste vi u najavi rekli, dakle, to je bolest središnjeg živčanog sustava. To je bolest, dakle, mozga i lečne moždine. U našem mozgu i lečnoj moždini se nalaze svi naši životni centri koji su odgovorni za sve funkcije. Za osjet, za motoriku, za vid, za sluh, za ravnotežu, za kontrolu stolice i mokrenja. Govor. Za govor, za sve naše funkcije. Jel? Ovisno o tome gdje se nalazi demijelinizacijska promjena i da li ta promjena je mala, odnosno to oštećenje, zapravo ta promjena vam se nalazi ovako. Ako je ovo živčana stanica kao moja podlaktica, ovo su dendriti, ovo je tijelo živčane stanice, ovo je akson. Promjena se nalazi na aksonu. Dakle, tu se nalazi mijelinska ovojnica, pa tu, pa tu. I ta mijelinska ovojnica je oštećena u multiploj sklerozi. I na ovaj način zapravo komuniciraju milijarde naših živčanih stanica. I kada dođe do oštećenja, u početku se zbiva upalna reakcija. Ako se pacijent ne liječi dovoljno dobro, i ako tu upalu ne smiremo, ta stanica može trajno degenerirati i propasti. I što se zbiva? Otežan je prijenos podražaja između tako izmijenjenih živčanih stanica. Ako je izmijenjena dovoljna količina živčanih stanica za određenu funkciju našeg organizma, osoba će početi imati određene simptome. I ovisno o lokalizaciji u središnjem živčanom sustavu, gdje se nalaze te izmijenjene živčane stanice, a da okolne zdrave ne mogu preuzeti funkciju,
pacijent može imati, na primjer, smetnje osjeta, smetnje vida, smetnje ravnoteže. To doćemo do toga. Samo još malo gledateljstvu pojasniti šta je to mjelinska ovojnica. A onda kad kažemo demjelinizacija, isto malo gledateljstvu pojasniti malo da razumiju, koji nisu medicinske struke. To sam rekla, dakle, to je osnova naša neuron živčana stanica. Znači, živčana stanica kao nit jedna. Kao jedna, evo, nit u izgledu se može kao moja podlaktica uzeti. Dakle, ima svoje tijelo, dendrite i ima akson, ovaj repić. I ovako, na ovaj način, komuniciraju milijarde živčanih stanica u našem mozgu i leđnoj moždini. Mjelinska ovojnica se ne nalazi svugdje i ne na svim stanicama središnjeg živčanog sustava. Ovo su ti neuroni. Neuroni su opskrbljeni drugim potpornim stanicama koje ih hrane. Te stanice nisu oštećene. Oštećen je, dakle, samo ovaj repić, ovaj akson, i to on nije u cijelosti obavijen mjelinskom ovojnicom, nego je, na primjer, djelomično tu ovojnica, pa tu, pa tu, i kroz tako normalnu živčanu stanicu koja ima zdravu ovojnicu, prijenos podražaja je normalan i sve funkcije našeg organizma se normalno prenose. Znači, možemo normalno hodati, sjediti, vidjeti, čuti, govoriti i tako. Međutim, kad se počne događati to zbivanje, prvo se zbiva upalni proces. I ako mi tu upalu ne liječimo, ta stanica može trajno propasti. Ako dovoljna količina živčanih stanica je propala ili je izmijenjena, prijenos podražaja kroz tako izmijenjene živčane stanice je otežan i usporen. I naši pacijenti imaju određene onda smetnje, ovisno o lokalizaciji oštećenja, odnosno gdje se nalaze ti demijelinizacijski plakovi, odnosno te male promijenjene, dovoljno velike količine izmijenjenih živčanih stanica. I onda kako se simptomi? I nastaju simptomi? Određene tegobe. Sad kako krene bolest? Najčešće bolest krene određenim takozvanim tipičnim simptomima ili nekim trncima, smetnjama osjeta ili motoričkim ispadima ili smetnjama vida. Vrlo često je zahvaćen očni živac, dakle, ili smetnjama ravnoteže ako su tako izmijenjene živčane stanice u području, na primjer, malog mozga ili u centrima koji su odgovori za koordinaciju i ravnotežu organizma, ili vrtoglavicama, ili smetnjama kontrole stolice i mokrenja, ako imamo, na primjer, oštećenja u dijelovima središnjeg živčanog sustava koji su odgovorni za te funkcije. Većina naših bolesnika osjeća jedan umor koji oni baš navode kao poseban simptom, osobito izražen, na primjer, u ljetnim mjesecima kada je toplo. Toplina iz nekog razloga još dodatno usporava prijenos podražaja kroz tako izmijenjene živčane stanice. I još jedna stvar koja je karakteristična za naše bolesnike, oni vjerojatno i uslijed same bolesti i te malih svojih poteškoća i onesposobljenosti koja neminovno nastaje više ili manje, jel? Osobito ako se pacijent ne liječi ili na vrijeme ne liječi, oni su malo promijenjenog raspoloženja, mogu biti depresivni, mogu imati oštećenja pamćenja, odnosno kognitivne poteškoće. To se dugo zapravo nije znalo. Uvijek se je mislilo da je multipla skleroza bolest samo bijele moždane mase. Međutim, mi danas znamo da je to bolest i sive mase i korteksa, odnosno kore mozga, jer znamo da naši bolesnici ubrzano zapravo gube moždani volumen, što je direktno povezano sa kognitivnim poteškoćama. I zdravi ljudi s godinama gube moždani volumen, odnosno imaju tendenciju toga da im se zbiva moždana atrofija, a oboljeli od multiple skleroze to 2 ili 3 puta brže gube, jel? Ako se ispravno ne liječe. I to sve utječe, dakle, na njihovu kvalitetu života i na njihovu mogućnost ostvarivanja i nekih drugih životnih stvari, kako se radi o mladim ljudima, da oni završe školu, da se zaposle, da osnuju obitelji i tako dalje. Sad kada netko dobije simptome, primjer, ima trnce, da, sigurno ne pomišlja odmah na multiplu sklerozu. Točno. Da.
i objašnjava možda mi je od kralježnice, pa možda nezgodnog spavanja, pa tako dalje. Da li se tu gubi ili netko, na primjer, dobije malo vrtoglavice, pa misli ne znam od čeg mi je, pa jel sam bolestan, što kažete, i umor i to. Da li se tu gubi dragocjeno vrijeme? Pa na neki način se gubi dragocjeno vrijeme, ali nema osobe koja nekad ne zaboli glava, ne zavrti se, ne utrne, nešto i tako. Međutim, ako se to događa i traje, da to nije ono samo sporadično, jednom se dogodilo pa nikad više. Znači kad počne trnuti ruka, onda trajno je to taj simptom. To traje. Mi kažemo da je, ako nešto traje dulje od 24, odnosno 48 sati, onda već osoba bi trebala potražiti neku pomoć i pregled. Jel? Što mi neurolozi koji se bavimo demijelinizacijskim bolestima u zadnje vrijeme pokušavamo osvijestiti populaciju, da je i kod nas zapravo vrijeme mozak, kao što su naši kolege kardiolozi već godinama se zna u populaciji da je za srčani infarkt jako važno vrijeme da osoba čim prije dođe odnosno internisti ili kardiologu i da je vrijeme jako važno, kao što naši kolege koji se bave cerebrovaskularnim bolestima, dakle moždanim udarima, znaju i osvijestili su populaciju da je moždani udar hitno stanje, tako i mi koji se bavimo demijelinizacijskim oštećenjima središnjeg živčanog sustava pokušavamo uvijek i svugdje naglasiti da je zapravo vrijeme mozak i za liječenje, odnosno za dijagnozu, za postavljanje dijagnoze i za rano liječenje naših pacijenata koji imaju demijelinizacijska oštećenja. Jer ako mi rano počnemo liječiti naše bolesnike, njihova prognoza i invalidnost je, prognoza je bolja, a invalidnost tijekom vremena je manja i njihova kvaliteta života je s tim bolja. Kad smo već kod simptoma, da li ti simptomi idu od jedan puta, recimo i vid, i trnci, i gubitak ravnoteže, i umor, tako dalje, ili to ide jedno po jedno pa postepeno? To nema, to vam je bolest sa tisuću lica. Nema pravila. Neko će imati samo trnce, neko ispade vida, neko smetnje ravnoteže, a neko će imati dva ili tri simptoma karakteristična za tu bolest. Dakle, ovisno koliko ima demijelinizacijskih oštećenja i na kojim mjestima u središnjem živčanom sustavu. Neko ima jednu ili dvije demijelinizacijske lezije, a neko ih ima 30. I o tome ovisi kakve će simptome i da li će imati samo jedan ili dva simptoma ili možda 10 simptoma karakteristični za tu bolest. Dobro. Sad, koliko brzo progredira? Odnosno, pogoršava se zbog naših slušatelja? Sad ovako, gledajte, ako bolesnika liječimo i ako ga na vrijeme liječimo, ta progresija se može odgoditi i bolesnik može proživjeti svoj život normalno, bih se usudila reći. Jel? Zna se da postoje zapravo 4 tipa bolesti. Postoji benigni oblik, kad osoba ima određenu tegobu, na primjer sada, pa 10 godina mir i može se oporaviti. Pa opet za 10 ili 15 godina istu ili neku drugačiju tegobu. Dakle, to su benigni oblici multiple skleroze. To je 5 do 10% slučajeva. Isto tako, 10 do 15% slučajeva su naši bolesnici koji imaju razne progresivne oblike bolesti. Dakle, kad bolest ima određene smetnje i smetnje se kumuliraju i invalidnost, odnosno neurološki ispadi i oštećenja su kumulirani i tijekom vremena jednostavno bolesnik, ma šta god vi učinili, kako god ga vi liječili, taj određeni postotak pacijenata ima progresivnu formu bolesti i ne može se zaustaviti. Samo srećom isto je mali postotak takvih bolesnika. Najčešći oblik bolesti je relapsno-remitentni oblik, što znači da bolesnik ima određene tegobe koje lijekovima možemo smiriti tako da on ostane ili bez ispada ili sa minimalnim nekim ispadom. Pa tijekom vremena je u fazi remisije kad nema nikakvih tegoba i onda se nakon nekog vremena, možda to 2 godine ili ne znam koliko, jave neke nove tegobe, istovrsne kao ove prve ili različite i opet možemo lijekovima smiriti i opet ga vratimo u neku normalu. Dakle, tako je
taj oblik bolesti relapsno-remitentni, dakle kad imate gobe, pa nema, pa mir, pa imate gobe, to je najčešći oblik bolesti. To je najčešći. A sad onaj najteži? A onaj najteži, dakle, srećom nije... Jel on ide brzo? A taj najteži oblik bolesti ovisi kako kome ide, jel? Srećom nema puno takvih bolesnika, ali kolikom će brzinom bolest napredovati ovisi i o tome da li se taj pacijent liječi ili ne. U svakom slučaju mi danas znamo ako se ljudi liječe, a danas nam je na raspolaganju sve mogućnosti koje u svijetu imamo, imamo i mi ovdje, dakle da će ta bolest imati sporiju progresiju i ta invalidnost bolesnika će sporije nastajati. Odnosno, moći ćemo dulje vrijeme bolesnika držati sa kvalitetnim životom. Sad, dijagnostika. Dijagnostika, to je nešto... To je danas jako napredovalo i otišli smo daleko u preciznosti dijagnostike. Za postavljanje dijagnoze multiple skleroze zapravo važan je iskusan kliničar, neurolog. Ne mora to biti i neurolog, već su i drugi naši kolege od specijalista opće medicine dovoljno osviješteni da znaju posumnjati. Dakle, važna je klinička slika, odnosno tegobe na koje se pacijent žali, osobito ako imate mladu osobu da na vrijeme posumnjate. Važan je neurološki status, dakle pregled neurologa, dakle to je nešto što naprave kliničari i liječnici i važne su neke parakliničke metode, a to je prije svega pregled magnetskom rezonancom. Ta magnetska rezonanca je napravila veliki bum zapravo u dijagnostici demijelinizacijskih oštećenja i već nam je dovoljno temeljem kliničke slike i neurološkog pregleda i učinjenog magneta da mi sa velikom vjerojatnošću i sigurnošću možemo postaviti dijagnozu multiple skleroze. Međutim, od velike je koristi i lumbalna punkcija, odnosno analiza likvora, cerebrospinalne tekućine, u kojoj mi nalazimo takozvane tipične oligoklonske trake koje su karakteristične za tu bolest. Postoje i neke druge elektrofiziološke metode koje nama danas služe više možda u praćenju bolesti i efikasnosti liječenja, ali dakle osim anamneze i kliničkog pregleda, magnetska rezonanca i nalaz likvora. To je danas dovoljno za postavljanje dijagnoze. Kad kažete pacijentu tu dijagnozu, kako reagiraju? Ja znam da su različiti ljudi i različito reagiraju, ali možda da i prenesete malo neka svoja iskustva, što se vas dojmilo kao liječnika kada ste nekom rekli neke reakcije koje su možda drugačije od onih uobičajenih. Ja pretpostavljam da su ljudi najprije šokirani. Jesu, da. To, kao što sam rekla, to su najčešće mladi ljudi i većinom mlade djevojke i žene. Dakle, samo postavljanje dijagnoze i priopćenje te dijagnoze vam je jedan ogromni stres za te ljude. Jer su oni sa bezbroj pitanja, odmah idu na internet, vide svašta, uguglaju, znaju nekad više od nas, odmah nas počnu pitati različite stvari. Prije svega žene pitaju, odnosno mlade djevojke, da li će moći imati djece, da li će njihovo dijete imati multiplu sklerozu, da li će završiti, na primjer, za 2-3 godine u kolicima. Dakle, to je jedan stres koji, nažalost, svako odreagira na svoj način, ali svaki od novodijagnosticiranih pacijenata prolazi taj period jako stresno. I zato mislim da je velika odgovornost na nama, neurolozima, da upravo pokušamo smiriti te naše bolesnike, da im kažemo da je to bolest, ja najčešće volim reći, da je to bolest s kojom se normalno živi i radi i odgajaju unuci. Ali da to zahtijeva da se mi praktički cijeli život viđamo i da se uzimaju određeni lijekovi. Sad kad ste spomenuli trudnoća i multipla skleroza, vi primjerice kažete jednoj mladoj djevojci ili tako 22-23 godine da ima multiplu sklerozu. Koliko dugo prije nego postavite, ona dođe k vama, koliko je dugo obično traju te gobe?
Ovisi. Kad vi počnete razgovarati s pacijentom kojeg ste prvi put vidite, onda mi ciljano pitamo je li vam nekad u životu još ovo bilo, ono bilo. Onda se ljudi prisjete. Jel? To je nekad bilo možda 2-3 dana neka vrtoglavica ili nekakvo utrnuće pa je prošlo pa se tome nije pridavala važnost. Ali to, imate osobe koje već na prvi simptom dođu i odmah se postavi dijagnoza. Tu pravila nema. Sad trudnoća i... Aha. E, ta trudnoća vam je kroz povijest prilična kontroverza što se tiče multiple skleroze. Još 90-ih godina se mislilo da žene oboljele od multiple skleroze ne smiju imati djecu, što je pokazalo se kasnije jako krivo. Onda su se napravile neke retrospektivne studije i tako i žene su postale bolje informirane, gdje je zapravo vidljivo da sama trudnoća zbog hormonalnih promjena u organizmu žene i imunoloških promjena u organizmu žene čak povoljno djeluje na tijek multiple skleroze, osobito kod novodijagnosticiranih bolesnica. Kod onih koje već imaju... Znači preporuka u trudnoću ići. Da, da. Ali što se može dogoditi? Isto tako zbog obrnutih promjena u organizmu nakon poroda može se dogoditi pogoršanje bolesti u prvom tromjesečju nakon što žena rodi. Međutim, danas postoje tako dobri lijekovi da mi to sve možemo spriječiti. I od 2000. godine na ovamo, kad je nama na raspolaganju niz imunomodulacijskih i imunosupresijskih lijekova, mi zapravo savjetujemo bolesnicama, odnosno kažemo da ne trebaju biti zabrinute, da pače, da mogu normalno ostvarivati majčinstvo. Postoje određeni oblici bolesti kod kojih je ta trudnoća možda malo rizičnija, ali se može držati sve pod kontrolom i možemo normalno liječiti. Čak danas postoji lijek koje trudnice za vrijeme trudnoće mogu uzimati. Dakle, kod onih kod kojih znamo da je bolest aktivnija i ima nešto možda lošiju prognozu da bi se mogla aktivirati nakon poroda, mi možemo davati i određene lijekove čak za vrijeme i trudnoće. Ali najčešće se dogodi tako da lijekove skinemo ili prije trudnoće ili kad žena zna da je ostala trudna i vratimo ih poslije perioda dojenja. Lijepo. Da se vratimo još malo na reakcije pacijenata kad se susretnu s tom dijagnozom. Da li ste imali da vam to bude okidač za kakvu depresiju? Da. Sama bolest je poznata da može uzrokovati lošije raspoloženje. Radi se o mladim ljudima koji su svjesni ponekad svog hendikepa, odnosno invaliditeta, i osobito ako bolest ne možemo tako lako držati pod kontrolom i to malo progredira tijekom vremena, pacijenti se zdeprimiraju, vide da ne mogu ono što mogu njihovi vršnjaci ili njihovi mladi, prijatelji. Zna se da je određeni postotak bolesnika depresivan. Ovisno o studiji, odnosno o podacima, taj postotak može biti od 40 do 70% pacijenata. Ta depresija ne mora biti jako izražena. Oni mogu imati samo svoje povremene depresivne krize, jel? A opet postoje lijekovi s kojima možemo rješavati i takve poteškoće. Tu su vjerojatno presudnu, zapravo tu vjerojatno presudnu ulogu ima obitelj i podrška. Je. Ne samo obitelj, lokalna obitelj, dakle, nego i radna sredina i društvena sredina općenito. Jel? Općenito. Da li ste imali da recimo ta bolest bude razlog, pod navodnicima razlog, za razvode brakova i da žene budu ostavljene u takvim situacijama? A sad ja mogu reći samo moja ovako nekakva iskustva. Iz ambulante, da. Dakle, to se radi o vrlo mladim ljudima koji često i ne ostvare, na primjer, taj obiteljski život jer obole vrlo rano. Međutim, ako i imaju obitelj i djecu, po mom iskustvu imam osjećaj nekako da žene više ostaju uz svoje muževe ako su oboljeli, a ponekad se muževi ne mogu
toliko nositi sa invalidnošću svoje supruge. Možda malo, evo iz mog iskustva, ako se, nemam neku statistiku, ali ako se mogu usuditi reći, možda malo muževi teže podnose bolest svoje žene. Boje se obaveza? Ne znam jel se boje obaveza, ali evo, tako je nekako moj dojam. Dobro, i sad idemo kada ste dijagnosticirali. Da li za dijagnostiku ostavljate u bolnici pacijenta, hospitalizirate ga, ili to možete i ambulantno? Nije nužno da se to radi kroz bolničko liječenje, kroz ležanje. Mi na KBC u Zagrebi imamo i bolnički odjel sa 13 kreveta, a imamo i dnevnu bolnicu koja fenomenalno funkcionira, gdje mi možemo, osobito pacijente koji su dobro, koji nemaju puno ispada ili poteškoća, ambulantno obraditi. I dakle, to podrazumijeva da su oni hospitalizirani na način da dolaze na određene pretrage, a doma spavaju. To je zapravo danas i trend, da se čim više bolesnika obrađuje kroz dnevnu bolnicu. Međutim, za bolesnike koji su možda teže pokretni ili koji nemaju mogućnost da ih neko svaki dan dovodi na određene pretrage, ili koji nisu iz Zagreba, koji su iz udaljenih mjesta, mi možemo obraditi ih kroz stacionar, odnosno kroz bolnički odjel. Tako postoji jedna i druga mogućnost. Pacijenti sigurno moraju, da li uključujete psihijatra ili samo to po indikaciji? Ako je potrebno, uključujemo i psihijatra. Međutim, to je rijetko potrebno. Nastojimo mi pomoći svojim bolesnicima. Fizioterapeut? Fizioterapeut svakako. Dakle, pristup liječenju bolesti i saniranju određenih tegoba je multidisciplinaran, mi to volimo reći. Nama su od neizmjerne koristi, ne samo nama kao neurolozima, ne samo kolege, na primjer okulisti, radiolozi, laboratorijski djelatnici, inženjeri medicinske biokemije koji nam analiziraju te likvore, nego su nam od koristi i fizioterapeuti i naše medicinske sestre koje su nam, na primjer, na KBC u Zagreb sjajne. Mi imamo baš MS sestre, i to nekoliko njih, koje su odgovorne za naše bolesnike, koje su odgovorne za lijekove njihove, koje znaju sve i koje to godinama rade i kojima se naši bolesnici vrlo često uspiju obratiti prije nego nama. Dakle, oni su nam od neizmjerne koristi svi. A fizikalna terapija je isto tako jedan oblik terapije uz medikamentozno liječenje koji je od koristi našim bolesnicima i koji se provodi i kroz bolničko liječenje, a oboljeli od multiple skleroze, osobito ako imaju neke malo veće ispade, imaju pravo na teret HZZO-a ići jednom godišnje na stacionarnu rehabilitaciju u Toplice ili čak imati fizikalnu terapiju u kući i pomoć patronažne sestre pa osobnog asistenta, ovisno o tome u kakvom je stanju bolesnik i šta je njemu najpotrebnije. Sad rekli ste jedan dio 5%, 10% ima blagi oblik i nije baš nešto zabrinjavajuće. Veliki dio pacijenata ima taj takozvani srednji oblik, jel? Intermitentno. Da. Koliko dugo, prosječno, znam da je to individualno, je potrebno vrijeme da se dođe do invaliditeta u današnjim uvjetima i terapiji? Do terapije ćemo još doći i to ćemo posebno razgovarati. Da, to vam je individualno. Kod onog pacijenta kod kojeg je bolest aktivna i kod koji ima oštećenja na više segmenata, takozvanih tipičnih mjesta u središnjem živčanom sustavu, to su oštećenja prisutna u mozgu, u velikom mozgu, u malom mozgu, u moždanom deblu i u leđnoj moždini. Ako bolesnik ima oštećenje na svim tim mjestima, on će biti više invalidan i njegova invalidnost će prije nastati, jel, zbog svih tih oštećenja. A kod ljudi koji imaju oštećenja samo u jednom segmentu ili samo dvije, tri demijelinizacijske lezije, njihova invalidnost ne mora se uopće mogu biti urednog neurološkog statusa, uopće ne trebaju biti invalidni. Dobro. Koliko dugo
može ta trajati invalidnost godinama ili opet dolazi do progresije i do neminovne smrti? To je kronična bolest. I ta invalidnost se s godinama može kumulirati. Međutim, zapravo naši bolesnici nikad ne umiru od multiple skleroze. Iako su teži oblici bolesti, naši bolesnici umiru od nekih komorbiditeta i komplikacija bolesti. Dakle, ako su oni prilično invalidni, vezani za krevet, na primjer, ili kolica, oni češće mogu dobiti upale pluća i različite druge infekcije ili mogu dobiti urinarne infekcije ako imaju poteškoće neke koje zahtijevaju, na primjer, korištenje urinarnog katetera ili imaju neke ispade. Dakle, mogu dobiti infekcije i oni češće umiru zbog nekog drugog razloga, ali to srećom nije često. Da, to se isto treba prepoznati i liječiti. Da. Sada smo došli do terapije za koju ste već tijekom i razgovora naglasili da je danas vrlo učinkovita, suvremena ta primjena terapije, pa malo idemo o njoj. Mi generalno terapiju dijelimo u tri segmenta. Liječenje akutnog pogoršanja, dakle kad osoba ima akutno neke tegobe i aktivne lezije na magnetskoj rezonanci, onda moramo, kao što smo rekli da je to upalna autoimuna bolest, moramo liječiti tu upalu. Tada upotrebljavamo protuupalne lijekove, a to su kortikosteroidi. Dakle, svaki relaps, odnosno pogoršanje bolesti, inicijalno liječimo kortikosteroidnom terapijom. Koliko dugo? Najčešće kroz 5 dana. Okay. Ako je blaži relaps, možemo i 3 dana dati kortikosteroide, a ako je teži relaps, možemo čak i 10 dana. Možemo poduplati terapiju. Međutim, kod najtežih oblika relapsa, ako pacijent dobro ne odreagira na protuupalne, dakle, lijekove, to su kortikosteroidi, mi možemo primijeniti plazmaferezu, dakle, jednu drugu metodu, da mu zapravo pročistimo na neki način krv i da on se oporavi. Dakle, to je liječenje akutnog relapsa ili kortikosteroidima ili plazmaferezom. Zatim imamo, ja ću preći odmah na treći segment, to je simptomatsko liječenje, kad liječimo određene simptome koje bolesnik ima. Ako je depresivan, dobije antidepresiv. Ako ima poteškoće sa stolicom, odnosno mokrenjem, dobije različite preparate koji će mu malo pomoći da to kontroliramo. Ako ima neke bolove, dobit će analgetike ili neke druge lijekove kojima ćemo to kupirati. Ako ima tremor, opet ćemo mu dati, dakle, neke lijekove i tako. Dakle, liječimo određene simptome. I onaj najznačajniji segment, to su lijekovi koji nam dugoročno trebaju održavati, ja to volim reći, mirno stanje bolesti. To su lijekovi imunomodulacijski i imunosupresijski. Imunomodulacijski lijekovi su lijekovi prve linije liječenja, dakle s kojima najčešće započinjemo liječiti naše bolesnike, a imunosupresijski su, ako ovi prvi ne djeluju, onda dajemo malo ozbiljnije, malo jače lijekove, to velimo imunosupresijski. Rekli smo da je to autoimuna bolest, što podrazumijeva zapravo da imunološki sustav organizma našeg bolesnika sam protiv sebe reagira. I to se u početku bolesti zbiva kroz određene stepenice. Prve 4 stepenice se događaju u našoj perifernoj krvi i kad se ošteti krvno moždana barijera, taj autoimuni proces koji generira loše, koji pređe u likvorski prostor i počne oštećivati našu živčanu stanicu. I sada na raspolaganju su nam lijekovi prve linije, dakle imunomodulatori kojima mi pokušavamo imunološki sustav organizma malo srediti, i imunosupresijski lijekovi druge linije kojima isto djelujemo na imunološki sustav, ali na drugi način. Svaki od naših lijekova, postoje stari lijekovi koji mi već imamo iskustvo 20 godina, to su interferoni i glatiramer acetat, i novi lijekovi s kojima imamo manje godina iskustva, ali koji su jednako tako učinkoviti kako u prvoj liniji, tako i u drugoj liniji liječenja. I pristup svakom bolesniku zapravo je individualan. Mi procjenjujemo što bi bilo najbolje za
određenu osobu, mi razgovaramo s ljudima, mi čak na klinici imamo indikacijske sastanke kad pacijente stavljamo na imunomodulaciju i na imunosupresiju, gdje svi skupa, nas 5, 6, 7, ne znam koliko nas ima, koji se bavimo s tim, prodiskutiramo svakog bolesnika ako je nešto sporno i svako može reći svoje mišljenje i zašto mislimo da je baš taj lijek pogodan za tog bolesnika. Koliko to košta? To su takozvani skupi lijekovi sa liste posebno skupih lijekova na teret HZZO-a. Koštaju različito. Koštaju od, na primjer, 500-600 eura mjesečno, a imamo lijekova, doduše, koji se ne daju mjesečno nego u ciklusima, koji mogu koštati, ne znam, 280.000 kuna jedan ciklus. I to ko plaća HZZO? To plaća HZZO pod određenim uvjetima. Dakle, već sam rekla na početku da imamo sreću. Mi smo još uvijek nesretni jer ne možemo liječiti sve oblike bolesti. One početne oblike ne možemo liječiti, ali ove relapsno-remitentne oblike bolesti možemo liječiti. Dakle, potreban je određeni period da je postavljena dijagnoza da HZZO plati liječenje, najmanje godinu dana, pod određenim uvjetima, ali u odnosu na okolne zemlje i na ono što smo imali prije, na primjer, samo 10 godina ili koliko, mi moramo biti sretni, jer danas naše pacijente možemo liječiti svim lijekovima koji su bilo gdje u svijetu dostupni. Osim toga, imamo mogućnost liječiti pacijente i preko kliničkih studija sa još suvremenijim lijekovima koji će možda tek kroz koju godinu i doći u upotrebu svugdje u svijetu, pa tako i u nas. Jako lijepo za bolesnike koji imaju nesreću da imaju tu bolest, ali u svakom slučaju dobra perspektiva, jer mislim da je najgore doći do invalidskih kolica. To je ovisnost o tuđoj njezi i pomoći i svemu. Tako da mislim da su pacijenti sretni što evo imaju dobar zapravo izbor lijekova, je jako dobar, jel? Je, i ja bih rekla, evo, mi radimo na tome i kao društvo neurologa i kao referentni centar i svi neurolozi koji se s tim bave nastoje poboljšati još naše dostupnost liječenja naših bolesnika i udruga oboljelih i tako. Mi bi željeli da možemo i rane oblike bolesti odmah kod postavljanja dijagnoze već liječiti. Nadam se da će doći i to vrijeme kad ćemo to uspjeti, ali već smo i s ovim zadovoljni. I htjela bih naglasiti zapravo da u bilo kojoj zemlji svijeta, bila ona i najbogatija, trošak liječenja oboljelog od multiple skleroze je jako velik. Čak taj trošak samog lijeka nije toliko velik koliko je trošak, na primjer, rehabilitacije, fizikalnih terapija, hospitalizacija, različitih pomagala, osobnih asistenata i tako. I naravno, ako ti bolesnici ne rade i ne privređuju, taj trošak je puno veći u odnosu na trošak koliko košta sami lijek. Sada malo o marihuani koja je digla prašinu u medijima, pa sad vaše stručno mišljenje o tome. Meni je žao da je to tako uvijek ispada bombastično, uvijek kad se nešto novo najavljuje, tako i marihuana. Dakle, to je preparat medicinskog kanabisa koji je, ja to kažem mojim bolesnicima, oni misle da je to lijek s kojim će izliječiti svoju bolest. To nije takav lijek, jer da je to lijek s kojim se može izliječiti multipla skleroza, to bi onda bilo nama svima lako, ne bi nam trebalo ništa drugo i to bi bilo onda, ja kažem, za Nobelovu nagradu. Međutim, to je jedan preparat koji može pomoći iznimno. Ja sam možda imala 4-5 bolesnika kojima sam to prepisala do sada, a godišnje ih pregledam 1000 i više, koji može pomoći kad uobičajena terapija za spazme, odnosno za grčeve koje naši bolesnici imaju, ne djeluje. Dakle, kad uobičajena terapija za to ne djeluje, može pomoći taj preparat.
I to je jedina indikacija što se tiče multiple skleroze. Međutim, iz iskustva ovih mojih bolesnika koji su to uzimali, neki uzimaju i bez preporuke neurologa, jer to se najčešće događa u toplicama kad se ljudi sa istom dijagnozom sreću pa čuju da neko uzme pa probaju i oni. Pa im se svidi. Da. Pacijenti budu inicijalno jako oduševljeni, znate, jer taj preparat, osobito ako nije ovaj iz apoteke, učini njima i neko zadovoljstvo i čini ih sretnima pa svoje tegobe lakše podnose, ali dugoročna primjena takvih preparata, osobito koji nisu koji su iz neke kućne radinosti, može uzrokovati određene poteškoće, ovisnosti, mogu imati neke duševne smetnje, tegobe sa disanjem, sa srcem i tako. A i karcinome bronha. Da. Pa inače se medicinski kanabis upotrebljava, može upotrijebiti još za liječenje oboljelih od AIDS-a i malignih bolesti. Kod ljudi, dakle, koji imaju različite bolove i koji su slabi, koji imaju loš apetit, to im malo popravlja apetit. Znači, mediji su u svakom slučaju prenapuhali korist. Pa ja bih se usudila reći da je to tako. Je tako. Sada još malo o udruzi osoba oboljelih od multiple skleroze. Kako se oni povezuju, što rade u toj udruzi, ko nadzire to? Detalje oko toga puno ne znam. Prije više godina sam više bila povezana s udrugom, ne mogu reći da sada nisam. Međutim, tako i u udruzi se događaju određene promjene, pa vas ponekad udruge trebaju, ponekad ne. Znam da rade, da se bore za svoje članove. Najčešće iz mog iskustva, što znam da novo oboljeli i mladi pacijenti se teško odmah odlučuju učlanjivati u udrugu. U udruzi ima od ovih oko 6.500 oboljelih registrirano, po mojim saznanjima, samo 2.500 otprilike. Udruga izvrsno radi jer svake godine organizira neke simpozije i tečajeve na koje dolaze bolesnici. Ponekad pozovu i neurologe, zamole nas za određena predavanja. Bilo je predavanje i o marihuani, bilo je predavanje o različitim lijekovima, o novim lijekovima, o ostvarivanju invalidnosti naših bolesnika, jel? Ovisno, svake godine je neka nova tema i to se najčešće zbiva ili u varaždinskim toplicama ili na nekim drugim mjestima gdje to čelnici udruge organiziraju. Mislim da su više na neki način bolesnici sa starijim stažom multiple skleroze aktivni u toj udruzi nego ovi novo oboljeli. Treba im ipak neko vrijeme, osobito nakon te faze šoka, da oni budu spremni da se učlane u udrugu. Međutim, udruga može biti od koristi jer puno savjeta može dati bolesnicima kako da ostvare neka svoja prava, ili socijalna, ili zdravstvena i tako. Da li se oštećeni organi, tipa recimo vid, na primjer, ili mogu terapijom poboljšati? Da. Bez obzira što su oštećeni. Da, to je poznato. Naprimjer, ako da je moguće dijelom napraviti oporavak, odnosno remijelinizaciju oštećenog živca, osobito je poznato, naprimjer, da se vid može oporaviti. Jer jedan veliki postotak naših bolesnika krene sa optičkim neuritisom, dakle ispadom vida. Jel bude jednostrano ili obostrano? Najčešće bude jednostrano, ali može biti i obostrano. Može biti jedno oko, drugi put drugo oko, sve to. Ali na ovu pulsnu kortikosteroidnu terapiju lijepo se može oporaviti vid. Još bih jedan detalj dodala. Dakle, mi znamo po našoj epidemiologiji zapravo da je to bolest češća u sjevernoj zemaljskoj poluci i da postoje određena mjesta na kugli zemaljskoj gdje je ta bolest češća. Tako postoji i u Hrvatskoj. Na primjer, klaster je Gorski kotar. A zašto? Zato jer je to povezano sa brojem, odnosno količinom sunčanih dana u godini i sa sintezom D vitamina. I stoga svim našim bolesnicima zadnjih jedno 8 do 10 godina, mi preporučamo da uz redovnu terapiju koju inače koriste, uzimaju i D vitamin.
Preporučljiva doza je... Trajno ili? Uzimaju trajno. Uzimaju svaki dan, na primjer 15-20 kapi, do 5000 jedinica dnevno. Mada postoje neki protokoli koje mi kao redovni neurolozi ne volimo tako primjenjivati, osobito ako ne znamo da je neko doista u hipovitaminozi D. Dakle, do 5000 jedinica dnevno D vitamina je ona količina koja ne može štetiti. Sve drugo iznad toga, a ima pacijenata koji uzimaju i 50.000 jedinica dnevno, zahtjeva pojačano praćenje, pijenje dovoljne količine vode da se ne bi dobili, na primjer, bubrežni kamenci i tako, ali svi naši pacijenti, svima njima preporučamo D vitamin u dozi do 5000 jedinica dnevno. A zašto ovi uzimaju 50.000, recimo? A zato jer postoje... Što sami sebi ordiniraju? Ne, postoje određeni protokoli u svijetu i postoje neki liječnici, pa i u Hrvatskoj ili u okolnim zemljama, koji preporučaju tako veće količine D vitamina. Ja ne mogu reći da to, da sam vidjela nekog kom je jako naštetilo, ali takve bolesnike treba posebno pratiti i uputiti na sve ovo da ne bi dobili, na primjer, bubrežne kamence. Evo, već smo pri kraju emisije, pa što biste još poručili našem gledateljstvu? Pa možda bi im rekla... I obratili im se. Da, ja bih im rekla ono što kažem svakom svom pacijentu novo oboljenom. Dakle, u dobrom raspoloženju je pola ozdravljenja. I danas je to bolest koju mi skupa s njima možemo lijepo držati pod kontrolom. Nema razloga za neki strah, nema razloga da se žene boje ostati trudne. Danas imamo u Hrvatskoj lijekova što ima bilo gdje u svijetu, samo pod određenim uvjetima. Borimo se dalje da naše pacijente možemo liječiti čim ranije i nadam se da ćemo to s vremenom i uspjeti. I rekla bi onu zadnju i prvu rečenicu, s tim se danas normalno živi i radi i mogu odgajati unuci. Još malo, samo gdje je Hrvatska, znači to što ste izložili, da se u Hrvatskoj pacijenti liječe jednako kao i u svijetu, dakle da. Imamo svjetsku razinu. Imamo i ja sam ponosna. Kroz svoj radni vijek baveći se demijelinizacijskim bolestima, boravila sam i u Americi i u Europi na nekoliko klinika. Vjerujte mi da ne zaostajemo po ničemu i na to sam ponosna i zna se dogoditi da i mi organiziramo, na primjer, za ekipu liječnika iz drugih zemalja boravak na našem KBC-u. I da oni ostanu iznenađeni što mi sve možemo i kakve mi uvjete imamo, zahvaljujući i našoj upravi. I ja im se zahvaljujem, stvarno. I nadam se da ćemo u tom svjetlu nastaviti i dalje. Evo, sa ovim optimističnim izjavama ćemo i završiti našu emisiju. Drago nam je da je Hrvatska, iako mala zemlja, u stvari velika po svojim uspjesima. Hvala vam što ste svoje veliko i bogato znanje podijelili sa našim gledateljima, što ste odvojili svoje vrijeme da biste to prezentirali našem gledateljstvu. A vama, dragi gledatelji, zahvaljujem na pozornosti. Gledajte nas ponovno u emisiji Život i zdravlja. Do tada, doviđenja.